Nado. Zlatokosa i 3 medvjeda. Jednom davno u maloj šumskoj kolibi živjela je obitelj medvjeda. Tata medvjed je bio velik, mama medvjedica malo manja, a sin je bio najmanji među njima. Svatko od njih je imao svoju zdjelicu za kašu, krevet za spavanje i stolac za sjedenje. Jednog dana mama medvjedica je za doručak napravila kašu, a kako je kaša bila vruća, obitelj medvjeda je odlučila krenuti u šetnju dok se kaša ne ohladi. U maloj kući pored šume živjela je jedna djevojčica. Imala je plave oči i dugu zlatnu kosu, zbog koje je dobila ime Zlatokosa. Zlatokosa se voljela igrati na šumskoj livadi i šetati šumom. Iako ju je mama često upozoravala da se ne smije previše udaljavati od kuće, Zlatokosa ju nije baš uvijek poslušala. Jednog jutra Zlatokosa je izašla iz kuće i krenula prema šumi. Htjela je ubrati šumsko cvijeće, ali kako je lijepog cvijeća bilo posvuda, djevojčica je svakim korakom išla sve dublje i dublje u šumu. Zlatokosa se toliko zabavljala branjem cvijeća da nije ni primijetila koliko se udaljila od livade. Uskoro se našla pred malom kolibom. Pogledala je kroz prozor i ugledala zdjelice s hranom. Bila je gladna, pa je odlučila otvoriti vrata i ući u kolibu. Kaša je baš lijepo mirisala i Zlatokosa je prvo prišla najvećoj zdjeli. Međutim, kad je probala, ta kaša je još uvijek bila vruća, pa je prišla srednjoj zdjelici, ali ta je bila potpuno hladna. Odlučila je probati kašu iz najmanje zdjelice. Ta je bila kako treba i djevojčica je pojela sve. Pokušala se popeti na prvi stolac, ali je bio previše visok. Bio je to stolac tate medvjeda. Zatim se htjela popeti na stolac mame medvjedice, ali ni on njoj nije odgovarao. Tek je treći stolac bio prave veličine. Ali kada je Zlatokosa htjela ustati, dogodilo se nešto nezamislivo. Stolac se polomio. Zlatokosa je bila sve umornija i otišla na kat gdje je pronašla 3 kreveta. Prvo je skočila na najveći krevet od tate medvjeda, ali je bio previše tvrd. Probala je i leći na krevet mame medvjedice, ali on je bio previše mekan. Na kraju se ispružila na krevetu malog medvjedića i zaspala. Dok je ona tako spavala, 3 medvjeda su se vratila iz šetnje. Kad je tata u svojoj zdjeli ugledao žlicu, dubokim glasom je uzviknuo da je netko dirao njegovu kašu. Mama medvjedica je u svojoj zdjeli vidjela žlicu, pa je i ona uzviknula da je netko dirao njezinu kašu. A zdjelica malog medvjedića je bila prazna, pa je mali medvjedić od tuge zaplakao. Pogledali su okolo i primijetili da je netko sjedio na njihovim stolicama. A mali medvjedić je otkrio da je njegov stolac polomljen. Tata medvjed je bio jako ljut.
Mama medvjedica isto, a mali medvjedić je bio jako tužan. Onda su svi otišli uz stepenice. Tata medvjed je primijetio da je netko ležao na njegovom krevetu, a mama medvjedica isto. A kad je mali medvjedić pogledao svoj krevet, otkrio je da je u njemu netko zaspao i još spava. U tom se trenutku Zlatokosa probudila i kad je ugledala 3 medvjeda, uplašeno je skočila. Pojurila niz stepenice i trčala sve dok nije vidjela svoju kuću. Nakon te avanture je uvijek slušala svoje roditelje. Nije više lutala šumom i nije nepozvana ulazila u tuđe kuće. Obitelj medvjeda je odlučila napraviti novu kašu. Popravili su stolicu, poravnali krevete i nikad više nisu ostavljali kašu da se hladi.